Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević predstavila je danas u Zagrebu kandidate za prvu i drugu izbornu jedinicu. U razgovoru s građanima na Trgu bana Jelačića predsjednica stranke Ruža Tomašić naglasila je kako su mladi ljudi budućnost Hrvatske. Stoga spojem tradicije i mladosti imaju dobitnu kombinaciju za pobjedu. Izlazimo u svih 11 izbornih jedinica, imamo mlada nova lica bazirana na starim temeljima, dakle na bogoljublju, domoljublju, čovjekoljublju. Ljudi kažu da je to zastarjelo, nije. Dakle, želimo da svi izađu na izbore, da ispune svoju građansku dužnost i da glasuju za Hrvatsku stranku prava dr. Ante Starčević, jer svi imaju programe, ali ako pošteni ljudi ne provode te programe, nema ništa od tih programa. Planiraju reorganizaciju i decentralizaciju Hrvatske. Pokrenut će proizvodnju, poljoprivredu i turizam prema pojedinim regijama. Nužna je reforma javne uprave jer je, kažu, ondje 30% od ukupnog broja zaposlenih u Republici Hrvatskoj, dok u drugim državama u upravi radi 10% ljudi. Naravno, tu je i obrazovanje mladih. 75% mladih, obrazovanih i do sada politički neangažiranih ljudi koji su, kako sam napomenuo, spremni se boriti za hrvatski interes u Hrvatskom saboru. Jedan od osnovnih ciljeva će nam biti uvođenje jake nacionalne banke, dakle smanjenje kamata na stambene i na poduzetničke kredite, razvoj poduzetništva srednjeg i malog obrta i srednjeg i malog poduzetništva i zalagat ćemo se za ukidanje svih političkih elita, odnosno ukidanje političkih povlastica političkim elitama u Hrvatskoj. Uz promjenu porezne politike tražit će otvaranje ureda za iseljeništvo u Ministarstvu vanjskih poslova, jer iseljenici imaju mnogo novca, žele ulagati, ali nisu ovce. Kako se sada odnosi prema njima? Naravno, to će biti moguće, dodaju, kada državu budu vodili političari čista obraza.